Dragi prijatelji, nalazimo se na ranču Maha u predjelu Defora kao jednom od možda najboljih primjera ruralnog turizma, turizma koje je možda još uvijek nije dovoljno razvijen u našim mjestima, ali za kojeg grad, otok Korčula i sva mjesta na otoku imaju izvanredne potencijale. Mislim da je ovo primjer kako se može raditi na kvalitetan način, koristeći resurse koje mi imamo, našu poziciju koja je fenomenalna, naše domaće proizvode koji su ekološki, koji su zdravi, koji su fenomenalni, koji su već tako i na takav način i prepoznati u svijetu i ponuditi jedan vrhunski turistički proizvod za goste iz cijeloga svijeta. Ruralni turizam je potencijal za razvoj ruralnih dijelova grada Korčule, svih mjesta, jer pruža mogućnost da iskoristimo ono sve što mi baštinimo, da iskoristimo našu tradiciju kako bi stvorili jedan proizvod koji će biti konkurentan na svjetskom tržištu, ali koji će se prije svega bazirati na potrošnji domaćih proizvoda, na domaćoj radnoj snazi, na domaćom udjelu svega onoga što mi možemo u takvom obliku turizma prodati. Za mene to je vrlo bitno pitanje, jer ukoliko ne budemo razvijali turizam koji je baziran na domaćim proizvodima, na velikom komponenti domaćeg udjela, onda ćemo mi kao otok imati vrlo ograničene koristi od takve vrste turizma. Ukoliko budem u prilici upravljati gradom Korčula kao gradonačelnik, inzistirati ću na razvoju svih segmenata u gradskoj upravi koji su potrebni da podrže privatnu inicijativu sa ciljem da se olakša ljudima svaki aspekt ulaganja u ovakve oblike turizma. Prije svega, ono što prvo moramo započeti, moramo dizati razinu znanja o toj vrsti turizma. To možemo raditi kroz suradnju sa prije svega talijanskim regijama koje su u tom segmentu vrlo razvijene. Prvi program smo već realizirali, grad Korčula je bio partner sa gradom Pločama u jednom projektu koje je financirala talijanska regija Friuli i gdje su sudjelovala dva talijanska mjesta, Sauris i Sutrio. Taj projekt će uskoro biti završen i kao rezultat toga projekta imat ćemo studiju, master plan razvoja ruralnog turizma na našem području koji će dati smjernice kako treba razvijati pojedina obiteljska gospodarstva sa ciljem da se stvori, kao što sam rekao, konkurentan proizvod u ovom segmentu. Osim toga, vrlo bitna stvar će biti pitanje financiranja. Dakle, pitanje financiranja je bilo iz evropskih fondova, bilo iz fondova Republike Hrvatske ili bilo kojeg drugog oblika financiranja koji će biti moguć za ovaj. Zahvaljujem. Evo, još jedan primjer svega domaćega. Samo ne znam ili pijate domaći. Pijat vjerojatno nije domaći, ali to je problem, širi problem hrvatske ekonomije, hrvatskog gospodarstva, što jednostavno nije sposobno naučito proizvesti neke stvari da bude konkurentna. Ali ono što je domaće, to je sve ovdje što vidite ispred mene, što ću ja uslati sa mojim prijateljima kasnije pojesti. Da nastavim, treba puno podrške malim poduzetnicima i obrtnicima koji će se odlučiti na iskorak u ruralnom turizmu. Tu i grad mora dati podršku. Grad mora osnovati razvojnu agenciju ili ured koji će okupljati sve informacije važne za i malo pošipa još također našeg tradicionalnog proizvoda, sada već i svjetski poznatog proizvoda, a i to je jedan segment koji mislim da postoje puno potencijala za rast, ali gdje je puno toga napravljeno, zahvaljujući vinarima prije svega iz Čare, Smokvice, ali mislim da se i tu može napraviti više, prije svega na promociji i prodaji pošipa kao marke na tržištu, prirodnom tržištu, to je grad Korčula ili otok Korčula u cjelini. Kao što sam rekao, grad je dužan osigurati potrebne informacije poduzetnicima koji žele ući u ovaj segment, osigurati informacije o mogućnostima financiranja, osigurati osnovne dokumente o smjernicama, dakle kako će pristupiti renoviranju tradicionalnih kuća, kako će izgraditi turistički proizvod, kako ga brandirati, kako ga promovirati. Dakle, to su sve stvari koje grad može vrlo racionalno, na jedan vrlo racionalan način ponuditi malim poduzetnicima, umjesto da se svak brine o tome za sebe. Na temelju ove suradnje koje imamo sa talijanskom regijom, mi ćemo i proizvesti nekoliko dokumenata koji će biti od pomoći
malim poduzetnicima u ruralnom turizmu i koji će davati te smjernice. Ono također što nas očekuje, to je pitanje kako valorizirati ovaj naš prostor, kako valorizirati, ali ujedno i zaštititi prostor Defora, prostor naših polja, prostor kompletnog naših puteva, biciklističkih staza i svega ostaloga, onoga što taj turizam čini atraktivnim. Mislim da je to pitanje prije svega stručno, da stručnjaci moraju dati odgovor na ta pitanja, da moraju omogućiti razvoj pojedinih manjih turističkih zona koje bi imali za cilj razvoj ruralnog turizma, da moraju omogućiti razvoj vinarija, razvoj kušaonica maslinovog ulja, razvoj ekoloških kampova. Dakle, to je sve segment koji je potpuno neiskorišten. Vi danas ako idete od Žrnova do Pupnata Čare, pa dolje prema Račišu ili Knežama, i praktički imate vrlo osim evo Ranča Mahe i kasnije nešto malo oko Čare, vi nemate jednostavno dovoljan broj takvih objekata, a potražnja definitivno postoji. Ja sam uvjeren da je ruralni turizam jedan od temelja razvoja našeg grada i da kroz ruralni turizam, kroz pomoć koju možemo ostvariti iz europskih fondova, kroz pomoć koju možemo ostvariti iz državnih fondova i kroz privatnu inicijativu i kroz pomoć koju će grad pružiti takvim poduzetnicima, da možemo ostvariti naš cilj, to je da budemo grad i otok bogatih i sretnih ljudi koji će raditi na korist sebe, ali i na korist šire društvene zajednice. I uvjeren sam da ćemo u budućnosti biti poznati ne više kao Korčulanska Provansa, nego da budemo ono što jesmo, da budemo Korčula, da budemo Dalmacija, ali da budemo po tome prepoznati u cijelom svijetu.